Poštovane gledateljice, poštovani gledatelji, srdačan pozdrav i dobrodošli u Zoom. Na samom početku pozdravit ću svoga gosta, onda idemo na kratki break. Sa velikim zadovoljstvom u studiju pozdravljam načelnika općine Križ, gospodina Marka Magdića. Lijep vam pozdrav. Hvala lijepo, dobar dan vama, gledateljima vaše televizije i posebno mojim sugrađanima s općine Križ. A sada idemo na kratki break, a onda idemo na razgovor. Vi ste nam po prvi puta u emisiji, pa idemo vas malo predstavljati javnosti. Što zapravo se događa u općini Križ? Vi ste načelnik u trećem mandatu. Tako je. Dakle, evo, Marko Magdić, 42 godine, u trećem mandatu, kao što ste sami rekli, privatno obiteljski čovjek sa puno zanimacija i interesa, a poslovno, evo, nekad radio prije u bankarskom sektoru od 2013. pa naovamo na čelu općine Križ kao općinski načelnik u općini koja ima nešto malo više od 6000 stanovnika, 16 naselja, ukupno najistočniji dio Zagrebačke županije, općina sa velikom poviješću, znamenitim ličnostima poput Josipa Badalića, svjetske operne dive Milke Trnine i eto, to je bilo kratko to. Recite mi, kako je bila protekla godina 2022. za općinu Križ? Jeste li realizirali sve što ste zacrtali? Pa ako ćemo se izraziti u nekakvom postotku ili iznosima, nekakve 2/3 projekata, investicija i svih aktivnosti koje je predviđeno u proračunu i realizirano, možemo reći zaključno kad podvučemo crtu da smo zadovoljni. Naime, bilo je dosta ulaganja u infrastrukturu, asfaltiranja cesta, pješačko-biciklističkih staza. Bilo je dalje ulaganje u sportsku infrastrukturu za one najmanje, znači dječjih igrališta. Bilo je dosta rada na infrastrukturi u suradnji sa tvrtkama koje vode brigu o plinu, vodi, kanalizaciji. Međutim, evo, nisu to samo infrastrukturalni projekti i aktivnosti. Dakle, bilo je dosta i toga po pitanju ulaganja u daljnju poljoprivredu, ipak smo ruralni kraj. U društvene djelatnosti niz manifestacija, projekti u suradnji sa europskim fondovima. Naša komunalna tvrtka kroz razne komunalne poslove, ulaganje u znanost i obrazovanje. I eto, to je nešto što čini svake godine naš proračun kroz sve aktivnosti, pa kad povučemo crtu, vjerujem da smo i naši sugrađani zadovoljni, a samim time ja. Ne možemo se ne dotaknuti velikog projekta koji se tamo događa, a to je gradnja jednog logističkog centra, jednog poznatog brenda koji ne mogu reklamirati u vašoj poslovnoj zoni. Recite nam više o tome, ali i ostalim budućim investicijama u kraju. Pa nekakav dogovor od početka ovog mandata nakon reizbora je, što se tiče mene i mog tima ljudi, da ćemo poraditi na tome da se više inicijativa pokrene u našoj poduzetničkoj zoni. Naime, s obzirom da smo taj ruralni kraj, nama je bitno kao i svakom vjerujem gradonačelniku, načelniku, taj ostanak lokalnog stanovništva, opstanak zajednice na taj način, s obzirom da i mi nismo izuzeti iz raznih negativnih trendova, pa onda samim time, dakle, da bi stvorili takve uvjete, morate voditi računa o tome da ljudi imaju mjesto zaposlenja, dakle, prije svega neka egzistencijalna pitanja, ali ne samo to, već da i privučete eventualno nekako dodatno stanovništvo. U prilog tome, dakle, naš nekako obećanje i osobni cilj da do kraja ovog mandata odradimo priču sa investicijama i podizanjem te gospodarske aktivnosti, sve s ciljem da bi, znači, nekih 150 do 200 radnih mjesta osigurali našoj poduzetničkoj zoni. Nije to samo zbog samih stanovnika, već naravno i zbog povećanja i jačanja samog proračuna i naših fiskalnih kapaciteta. Tako da, evo, mislim da smo na dobrom putu. Jedan logističko-distributivni centar, da se ne spominjemo ime, dakle, se gradi koji bi trebao biti prema mojim informacijama do kraja godine, ali već započinje i druga investicija otprilike u 4. mjesecu, dakle za neki mjesec dana. Pripremni radovi na također jednoj skladišnoj hali koja je neki direkt vred veličine 23-24 milijuna eura, sufinancirano je iz europskih fondova, dakle hladnjača, sortirnica, pakirnica, kalibrinice. Radi se o najvećim proizvođačima i prerađivačima jabuke u Republici Hrvatskoj koji opskrbljuju sve velike trgovačke lance i evo, pronašli su destinaciju općine Križ kao povoljan položaj i lokaciju gdje mogu realizirati jednu takvu investiciju i evo, to nam još osigurava sve ovo što sam nabrojao, dakle i nova radna mjesta. A koliko očekujete zapošljavanja? Dakle, što se tiče ove prve investicije, tu nam je bilo rečeno u samoj fazi pregovora neki stotinjak u prvoj fazi, dakle, dok bi ova druga investicija podrazumijela 50 do 60 radnih mjesta. Ima li uopće nezaposlenih u općini Križ?
ima. Doduše, niska je stopa nezaposlenosti. Mi pratimo te trendove kroz Zavod za zapošljavanje, naravno unazad nekoliko godina. Ono što bi sad mogao reći, recimo na današnji dan ili sa početkom ove godine, da se to uvijek vrti oko nekih 3-4%. Naravno, tu treba izuzeti ono radno aktivno stanovništvo koje imaju volju za zapošljavanjem. Možda ne onaj dio osoba koja spada u radno nesposobno stanovništvo ili recimo stariju populaciju, ali mi smo tu negdje prosjek sa recimo ovim krajem Hrvatske i Zagrebačkom županijom. Vjerujem i zaista sam optimističan po tom pitanju da izgradnju samo ove dvije investicije, a naravno tendencija daljnja i optimizam ide u smjeru još nekih investicija kroz nekoliko godina, je to da ćemo zapravo popuniti sva radna mjesta što se tiče radnog aktivnog stanovništva. Ono što je svakom načelniku i gradonačelniku najvažnije, to je proračun. Kakav je vaš ove godine, što je njime obuhvaćeno, na što ga planirate potrošiti? Je li ostalo išta novaca od prošle godine? Pa gotovo svaki put iskoristimo sva proračunska sredstva. Naime, naš proračun za ovu godinu je preko 6,7 miliona eura. Planiran je dosta realan za izvršiti, dosta ambiciozan, moram priznat. Ali sve ove investicije koje podrazumijevaju, dakle i projekti, aktivnosti i programi u samom proračunu, dakle nisu sve. Dakle, mi imamo i opet nekakva sredstva koje očekujemo iz europskih fondova za projekte koji su u tijeku i koji su započeli. Imamo također suradnju sa Županijskom upravom za ceste gdje očekujemo iz potresa neka asfaltiranje cesta. Tako da je to skup po meni realnih želja i izazova koje su pred nama i vjerujem da ćemo opet biti na dobrom putu da to do kraja godine riješimo. Ali vi imate jako puno projekata. Sanacija klizišta, rekonstrukcija i opremanje sportske građevine na sportskom parku u Križu, izgradnja i obnova pješačkih staza, izgradnja komunalnog dvorišta. Jako puno ste vi toga zacrtali za ovu godinu. Već nam je stigao ožujak. Da, ako sad kažemo da je u tijeku recimo izgradnja, dogradnja sportskog parka na način da se radi nova teretana na objektu sportskog parka, ako kažemo da je projekt u javnoj nabavi što se tiče klizišta, radi se o milijun eura koje smo dobili iz europskih fondova putem ministarstva, ugovori koji su već potpisani, a čeka realizaciju, provedbu nabave, projekt sanacije jedne ulice u naselju Bunjani, sanacija krova u naselju Razljevi, sanacija naše galerije krovišta 100% iz Zagrebačke županije, plus svi natječaje koje tek trebaju doći. Pokušavamo uloviti nekakav termin i dinamiku da sve to bude realno kao što sam naveo, ali ja predviđam da skratimo priču da ove godine kad zbrojimo kumulativu sve investicije, projekte i aktivnosti, to će biti otprilike između 2 i 3 miliona eura, što je zapravo de facto pol proračuna ako izuzemo sve ostale stavke u samom proračunu. Ja pretpostavljam da su građani vaše općine poprilično zadovoljni kako vodite. Mislim, sigurno jesu s obzirom da ste u trećem mandatu, obzirom koliko toga zacrtate, a vidim i ostvarite. Pa mislim, pretenciozno je govoriti pomalo nezahvalno o sebi na taj način. Ja isto pretpostavljam da su zadovoljni. Mislim, čast jest doista i za mene to nije floskula, ali velika obaveza i odgovornost opravda to povjerenje prema građanima. Da, treći mandat je 10. godina već za redom. Mislim da svake godine stvorimo neku novu vrijednost ili saniramo nešto postojeće od imovine, a vjerujem da će tako biti dalje. Naime, vrijeme brzo leti, planova je puno. Ako, rekao sam onako otvoreno i iskreno u više navrata, što formalno, što neformalno, ako 70-80% realiziramo ono što smo si zadali u ovom mandatu, mislim da možemo biti zadovoljni. Jedan podatak me je zapravo zadivio. Vidim da jako puno ulažete u obrazovanje i mlade. Čak ste osigurali 88.000 eura sredstava i dosta ste povukli europskog novca. Da, ako pričamo o europskom novcu, dakle, povukli smo sredstva za naš izgradnju dječjeg vrtića preko 5,6 miliona kuna, ako smo još u kunama. Dosta projekata, znači sad je milijon eura potpisano krajem prošle godine za realizaciju tih klizišta, ali ima dosta projekata koje radimo partnerstvo ili partnerski ili suradnje s nečim, s nekim, pardon, dakle, trgovačkim društvima. Znači, tu je regionalni vodoopskrbni sustav, besplatni priključci na vodu. Trenutno je u fazi projekat širokopojasnog interneta za opremanje sa optikom naše općine. Dakle, radi se o 5G mreži, pa smo i u fazi digitalizacije. I dosta ovih sitnih projekata koji se odnose na fondove Europske unije. I u principu, kao što smo rekli, puno je planova. Nadamo se da će sve ići svojim tokom, da su i ona neka lošija vremena iza nas. A što se tiče ulaganja u mlade, to ste napomenuli na početku,
osnovna škola i srednja zapravo de facto i formalno nisu naše vlasništvo, kao recimo što je dječji vrtić ili kao knjižnica i čitaonica. Međutim, radi se naravno o našim generacijama, o našoj djeci. Samim time, dakle, 88 tisuća eura je za razno razne aktivnosti. Pa evo, možemo tu reći stipendiranje, dakle, učenika i studenata, 24 stipendije. Besplatna prehrana u školi, besplatan prijevoz za studente od mjesta prebivališta do mjesta studiranja. Šta još imamo, ulaganje stalno u školu, opremanje, dakle, srednje škole, besplatni udžbenici i tako dalje. Dakle, zaista, kao što smo rekli na početku, dio smo ruralnog prostora, moramo razmišljati o segmentu nekakve demografije i olakšavanja ljudima koji žive ovdje s obzirom na cjelokupnu situaciju, da sve ono što možemo se, da kolokvijalno kažem, rastegnuti se iz proračuna, preusmjeri sredstva iz prihoda, da to doista evo i činimo. Isto je bilo jednu jako simpatičnu mjeru, nama roditeljima je uvijek slatko, a to je da se daruju novorođenčad i da dobiju za Svetog Nikolu. A sad ja imam ono, što bi rekli, jedno malo simpatično potpitanje, što je s onom djecom koja se rode 3 dana poslije Svetog Nikola? Dobiju i oni? Oni ulaze u iduću godinu. A, u iduću godinu. Ali zapravo se uzme u obzir taj cjelokupni period, niko ne ostaje zakinut. Meni je jedan od ljepših zaista događaja tijekom godine. Znamo da je to vrijeme darivanja, počinje 12. mjesec i adventsko vrijeme. Ovoga, darajmo je uz pomoć i nekih naših sponzora koji nas vjerno prate svake godine, pa onda na taj način odajemo priznanje u segmentu demografije i olakšavanja opet roditeljima, da im na neki način odamo zahvalnost i pažnju samim time što darujemo njihove bebe i njih same. I eto, bude svake godine nekih 60-70, od 50 do 70, ovisi kako koje godine se rodi novorođenčadi, sudjelujemo na taj način, a naravno i roditelji imaju pravo na jednokratnu pomoć, da tako kažemo. Znači, 270 eura je za prvo dijete, 340 za drugo i 400 za svako treće, naravno. Pa vi dajete više nego Grad Zagreb. Pa evo, ne znam koliko bude Zagrebu, ali... Znam ja za što kažem, više nego čut. Grad. I moram vas na tragu ovog odgovora pitati, kakva je zapravo natalitetna slika u vašoj općini? Pa mi nismo izuzeti iz ovih nekih negativnih trendova. Zašto? Zato što je dosta starija populacija u prosjeku i obično je statistika tako da se da više godine, više ljudi nažalost umire, znači duplo više nego što se rađa. No evo, izgradili smo i novi vrtić, dobili smo sredstva opet preko Ministarstva regionalnog razvoja za dogradnju postojećeg novog dječjeg vrtića. Imamo jako bogati taj društveni život u segmentu civilnog društva. Tako da evo, kao jedna sredina otprilike 6200 stanovnika, pokušavamo zadovoljiti sve kriterije, da tako kažem, na svim poljima. Naravno, mi smo dio ruralnog prostora, ne možemo se usporediti sa nekim većim sredinama, ali mislim da u našoj sredini doista postoji sve ono što je zadovoljavajuće, kako se kaže, za prvu ruku. Znači, imamo i odjeljenje gimnazije, srednje škole, osnovna škola sa 500 učenika, 7 skupina u dječjem vrtiću i sportska infrastruktura koja se kontinuirano ulaže i evo, što se udruga tiče, recimo nekih 40. To sam htjela pitati, što je s udrugama, ili ima ih? Udruga ima otprilike preko 40, znači kod nas recimo jedno vatrogastvo dobrovoljno ima veliku tradiciju, ali tu su dakle i izviđači, tu su i društvo Naša djeca, i amatersko kazalište, ili imena glazba, i naravno sportski jedno 8. Znači i kulturnog programa ima za svaku ponešta. Kulturnog programa ima. Što se kulturnog programa tiče, već iduće godine će biti jedna najava, odnosno ove godine najava za iduću. Naime, iduće godine, sad kad smo već proširili temu, u općini Kriše se obilježava 140 godina kulture, odnosno knjižnice, čitaonice u Križu. To je opet jedna velika i lijepa obljetnica, a onda mislim da ćemo raditi u smjeru da će ta iduća godina biti prozvana godinom kulture u općini Križ i tu se opet projektira i sprema projektno-tehnička dokumentacija da stvorimo neku novu vrijednost i da imamo zaista puno manifestacija koje podrazumijevaju upravo kulture, bilo da se radi o koncertima, promocijama, izložbama, slika i tako dalje. I evo, u tom dijelu zastupljena je kultura i na isto jedno visokom nivou. Što se tiče udruga od sportskih, vatrogasnih, kao što sam rekao, i raznih udruga, imamo tu naravno naše branitelje, koji zadovoljavaju na neki način kriterije i afinitete svih dobnih skupina. Evo. Kako izgleda društveni život u vašoj općini? Nekako pretpostavljam da je uvijek najintenzivnije ono mjesec prosinac i nekako kad su ljetni praznici, da je to tada i najveći žamor da se čuje, ili šušur što bi se reklo. Da. Ali kako zapravo izgleda evo?
Pa mi smo zapravo dosta vezani na organizaciju manifestacija koja ima zaista puno. Imamo tipa 15-20 manifestacija tijekom godine. Možda najbolje to oslikava taj društveni život, jer je tad najveća koncentracija, fluktuacija ljudi u našoj općini. Znači od dana općine do poznatog već sad Krigl Festa, do Krosiklerana koji imamo ove godine, koncerti koji su zasebni pojedinačno, bilo u Domu kulture ili na javnom prostoru. I dosta tih udruga organizira svoje neke manifestacije, pa samim time možemo to usporediti na taj način. Inače smo mi prosjek u smislu naselja, odnosno jedinice lokalne samouprave, kod nas se po ničem posebnom ne ističe, niti izdvaja taj društveni život, ali svako za sebe može i svoju obitelj naći ono što ga zanima. Jedno od najnezahvalnijih pitanja koje možeš gostu postaviti, ali vas moram pitati, je li ovo je treći mandat da ste načelnik. Što biste vi izdvojili u ova tri mandata na što ste izuzetno ponosni? Da, teško pitanje. Ovako, meni je kao i svaki drugi posao. Ima svoje i nekad ponekad loše trenutke i one svjetle trenutke, međutim, ajmo reći ovako, najveće zadovoljstvo što se mog posla tiče. Dakle, ovaj posao je nešto što živite 24 sata i to nije floskula, niste načelnik od 7 do 3 ili od 8 do 4. Dakle, uvijek ste u fokusu javnosti, bilo na formalnom, neformalnom nivou. Ali najveće zadovoljstvo kad uspijete nešto realizirati, napraviti i kad vidite zadovoljstvo ljudi. Ponekad mi se čini čak da u određenim trenucima ja se više veselim nekom projektu nego sami stanovnici tog naselja. Ljudi su dosta ponekad i kritični i ako je to opravdano, onda nemam s tim problema i često kad su neki problemi, to nam je kao neki odraz stanja u društvu. Znači, kad su određeni problemi, onda svi vole pričati o tim problemima i upućivati na njih, međutim, kada nešto napravite, onda dosta ljudi to uzima zdravo za gotovo, kao da je to palo s neba. No, najveća zadovoljština nam je evo, u ovih tri mandata, a toliko vremena nemamo stvarno hrpa stvari koje smo uspjeli pokrenuti, realizirati, za ono što je nekako osobno poslanje, misija svakog gradonačelnika, načelnika, to je to, stvaranje nekih novih vrijednosti, mijenjanje nekih društvenih trendova. Ove investicije u poduzetničkoj zoni koje nisu bile u ovakvom obimu već desetljećima na području općine Križ, jer evo, mogu samo reći jedan podatak, iskoristiti priliku. Dakle, sad trenutno u dvije godine u ovom investicijskom ciklusu, da sad ne reklamiramo firme na području općine Križ, se vrti otprilike, reći ću u kunama, jer bolje zvuči, otprilike milijarda kuna investicija. Znači, i mi smo vrlo često, i hvala na pozivu emisiju, općina koja nikad nećemo, niti ja kao načelnik, možda iskakati u nekim većim nacionalnim medijima, ali ovo je prilika da se pohvalimo za nešto što je doista činjenično i nešto što zaista stoji, pogotovo kad se iskaže u brojkama. Mnogi mediji, tu smo mi mediji krivi, imaju apokaliptične naslove za 2023. od recesije do toga da ćemo biti praktički gladni kruha. Kakva su vaša nekakva predviđanja i koji vam je najveći cilj planirani za ostvariti u ovoj godini? Najveći cilj je, dakle, prije svega riješiti za ono što su mi ljudi birali i sve ono što je planirano proračunom, dakle, koje se tiče niz naselja diljem općine Križ. A ovi trendovi u kojima vi kažete i predviđate, dakle, po meni... Ne, ja drugi, ja čitam. Drugi, okej. Okay. Dakle, pa možda nisu uvijek realni. Znate, u današnje vrijeme ljudi se uvijek snalaze. Mislim da smo mi kao nacija dosta snalažljivi u svakom segmentu. Tako da, vjerujem da uz nekako, ako pričamo o egzistenciji, povećanju cijena, inflaciji i tako dalje, to mi je struka pa mi je blisko pa se mogu izražavati na taj način. Dakle, ipak mislim da će ljudi uspjeti, možda je preteška reći preživjeti, ali snaći se u tim okolnostima. Imali smo pandemiju, imali smo i ratno vrijeme i mislim da ono ljudsko biće u tom segmentu uvijek se dočeka na dvije noge snađe, možda neki ne, ali sad je pitanje u kojem obimu. Tako da vjerujem da postoji nekakav prosperitet za našu općinu, našu sredinu, pogotovo ako ćemo biti u ovoj poziciji kao što smo pričali na početku oko ovih investicija, da ljudi ipak u blizini svog doma imaju osigurano radno mjesto, to onda za sve i za ovaj kraj znači jako puno. Gospodine Magdić, hvala vam puno. Hvala vama. Nadam se da ćemo vas često vidjeti u emisiji.